do kraja je pojačan, slušalice u ušima i ne pomaže, pa nemaš vjerovati. Pa čuj, nemaju 100 godina, ali su moji vršnjaci sigurno, ako ne im koju više. 59. Koje? 59 godina. Pa ti govori čovječe, pa to je tu, ne. Ali morat će i one po novom zakonu u penziju. Da, ja mislim. Pa ima još su dva dole. A šta preko je bak, a? Da. Jebote, preko ne sme nić čovječe. On je jutros već buku digao našu svoju, pa onda je poslije čekao ove mehaničare, opet po pizdi. Znaš gdje je bak da su i decibeli, Da decibeli čovječe. On zna i na telekomande, nije to tako jednostavno. Jebi ga, on je takav. On će uvijek reći. Ma nema veze. Ja ću puno puta preći preko nečega, on je... Ma dobro, nisam ja nesretan s njim, ti, slušaj. Slušaj, da ga nema, treba ga izmisliti.